Щербакова, Русія, Раша. Molim bodove. The scores, please. Ana Ščerbakova iz Rusije za slobodni program osvojila je 147,08 bodova, što je ujedno njezin najbolji rezultat sezone. Ukupni zbroj bodova je 219,94 i na drugom je mjestu. Ana Ščerbakova iz Rusije. Has earned total competition score of 219.94 points and is in the second place. Cijenjeni posjetitelji, vidjeli smo sve slobodne programe juniorki. Ostanite s nama, za nekoliko trenutaka na programu je proglašenje pobjednika. Ladies and gentlemen, this concludes the Junior Ladies Free Skating event. Please stay with us for the victory ceremony in just a few moments.